Dobar vam dan, poštovani gledatelji, drage gledateljice, dobrodošli u današnju našu emisiju Velike tajne malog vrta. Evo i ovog utorka prvog u mjesecu ožujku. S vama će biti programska ekipa VTV televizije i moja malenkost Rudolf Gregur kako bismo vam evo doprinijeli u ovom, rekli bismo, početku kalendarskog evo ožujka mjeseca i zapravo da biste vidjeli što vam evo govori mjesečev kalendar, što zapravo evo bismo nekako htjeli uvrstiti u rane biljke proljeća kao evo biljke uzgoja i sjetve. Malo ćemo se dotaknuti zapravo i naše najkvalitetnije, odnosno najtraženije ljekovite biljke, a to je neven, koji je i zaštitni znak naše udruge. Evo njemački Gelber Ringelblume, to zapravo znači žuti neven i tako ćemo evo kroz taj prvi dio našeg druženja provesti vas putem prirode, a ujedno i naše ljekovite biljke. U drugom dijelu zapravo, vi već to dobro znate, mi se družimo preko vaših telefona i vi nam evo budete gosti, tako i evo danas željeli bismo da budete isto tako u jednom lijepom broju kako bismo vam mogli pomoći direktno i da bi svi oni koji možda nešto isto tako žele saznati, čuti, vidjeti kako napraviti prvi korak do zdravlja i zapravo koliko je taj korak važan, da ga prepoznamo i krenemo putem prirode i zdravlja. No evo, drage moje gledateljice i gledatelji, nekako evo kad nam je mjesec ožujak, nekako svi oživimo i želimo zapravo taj život shvatiti zapravo kroz kalendarski dio godine, isto tako kvalitetnije i onako bolje vezano uz plodove prirode koji nam evo u proljeće mogu isto tako poslužiti. Evo neke biljke već cvatu kao što je i plučnjak i neke evo biljke koje su trajnice u prirodi i dobričica i tako dalje. Sve se one polako bude, ali zapravo još uvijek ne možemo očekivati neku pretjeranu evo kvalitetu u berbi zapravo zbog nedostatka sunca. Ali evo, plodni dani zapravo nam dolaze. Mi smo još uvijek sad u elementima vode, što ćete i vidjeti kako smo vam pripremili danas kronološki slijed evo današnjeg dana i ovog tjedna. I željeli bismo evo da zapravo shvatite da i elementi u prirodi su vrlo važni i toliko evo mogu donijeti ili oduzeti energije našem tijelu kao i svim drugim biljkama i životinjama. Elementi vode, odnosno lista, su prisutni u impulsima evo, za ovo vremensko razdoblje i to nam traje od evo, 20 sati i 21 sat jučer do četvrtka evo, do 8 sati. Zapravo kraj presadnje ćemo evo, imati u, evo, sutra već, odnosno preko sutra u četvrtak. Kraj presadnje, to znači u 19 sati, za one koji još uvijek nešto sade, presađuju, pravo je vrijeme. No i sjetva će biti uskoro, evo vidjet ćete koji dani su za što možemo posijati u svojim evo, grijanim prostorima, a što vani. Kao što smo rekli, današnja biljka neven, nju bismo trebali kad bismo imali uvjete i vani posijati, već evo je njezino vrijeme, a korijen evo od 15 sati u subotu do ponedjeljka u 14 sati. Cvijet će isto tako evo nam biti u razdoblju ponedjeljka do utorka 24 sata, tada imamo evo, povoljno vrijeme za radove sa životinjama, posebno evo, pčelari će imati već evo, puno posla zato što ta toplina vabi, odnosno mami te male životinjice na svjetlo dana, a zapravo još uvijek nemaju baš puno paše. Pa eto, sve je to vezano za priručnik mjesečev kojega smo vam evo pokušali dočarati u samom početku naših emisija sa gospođom Orehovec, ali zapravo sve se to veže za naše kozmičke energije koje nas svakodnevno evo iznenade na našoj planeti Zemlji. Uvijek se nešto dogodi, pa evo sve je to vezano zapravo uz djelovanje planeta i naravno naše ljudsko djelovanje. Ta prognoza nam uvijek može dobro doći da bismo se znali sami pripremiti, da bismo imali što manje evo poteškoća oko biranja i pripremanja i tla i naravno biljaka koje ćemo posaditi ove kalendarske godine. S obzirom da nekako već u ožujsku mjesecu planiramo i puno toga, možemo već nekako krenuti u pripremu. No zvijezde nam donose puno vode, evo kao i zvijezde koje su u ovom mjesecu izražene u strigone koje ćemo imati pod kraj mjeseca malo jače izražene i to nam baš i ne donosi radost u vrtovima. Kao što znate, ilovasta tla su problematična sa puno vlage.
Kasnit će i sa nekim radovima i sjetvama, jari žita, kao što je danas i sutra je potrebno je sijati i salate, peršin, blitvu, kupus, špinat, poriluk i cvjetaču. Evo, u dane ploda, četvrtak i subota, pikiramo paradajz, ako smo ga na vrijeme, odnosno ranije posadili, i papriku. Orezujemo još uvijek voćke i vinograde i sijemo jara žita, ako nam tlo dozvoljava i uvjeti. U subotu, evo, popodne, tretiramo tlo protiv zlatice, evo, krumpirove. Sijemo rotkvu, mrkvu i pastrnjak u dane korijena. U ponedjeljak, evo, u svijetu, kada je pogodno za pogodan dan za rad sa životinjama, a tu smatramo i naše pčelare i pčele, koji zapravo imaju priliku odraditi i puno toga, ali evo, kod ljudi će biti ovo malo smirivanje, će se osjetiti blago, ali će biti potrebno još više pažnje za cirkulacijske krvožilne tokove i mišiće, pa tako i zglobove. Sve to lijepo, evo, malo pripazite, malo kroz hranu birajte kako biste omogućili što manje, evo, još uvijek apeliram na manji unos soli, da se soli smanji zbog krvožilja, zbog koronarnih srčanih žila i tako dalje, vratnih začepljenih koje mogu biti upravo sad u to vrijeme kada su vani promjene topline, sve će više biti od nekakvih dnevnih oscilacija i zato nije dobro, evo, možda prekomjerno konzumirati određenu, evo, kemijske supstance kao i začine koje su vezane na bazi soli, tako da, evo, budite s time oprezni. Zapravo biljke nam tu mogu pomoći, zato, evo, kao što vidite, i pori, luk i sve ostale biljke koje se sada i siju, zapravo će nam pomoći da naš organizam očistimo, i mrkva i rotkvica i tako dalje. One nam rano dolaze ako ih rano posijemo i naravno na mjestima gdje one mogu naravno normalno funkcionirati. Ako imate kakve, evo, zaštićene prostore, tamo možete to i odraditi. No, evo, sve u svemu, znamo da je proljeće blizu, evo, još nekoliko dana, možemo reći praktički 3 tjedna, ali zapravo mi uvijek u ožujku mjesecu već puno toga planiramo i znamo što nam slijedi, kakve obaveze imamo oko biljaka u prirodi i kakve su zapravo energije. Evo, imamo malo sad ovaj tjedan poboljšanja, ali idući tjedan ćemo opet imati turbulencije dosta jake. Sve u svemu, evo, biljke nas čekaju, one se uvijek lakše prilagode nego mi ljudi, pa evo, one su prilagodljive i milijunima godina one jednostavno odoljevaju svim uvjetima na planeti Zemlji. Tako da, evo, i sjemenke ostaju smrznute, ponovno, evo, kad dođu uvjeti, one niknu, tako da one su puno, puno kvalitetnije, znači složena njihova genetika nego je kod nas ljudi. Ali eto, mi smo zahvalni što nam je priroda i hvala Bogu tako posložena i moramo biti, evo, sretni da imamo jedan tijek i jedan proces u prirodi koji je zapravo vrlo interesantan i istraživačima i antropozofima i svima onima koji zapravo žele doprinijeti prepoznatljivosti i zapravo tu mudrost prenijeti iz generacije u generaciju kako ne bismo lutali. Evo, naši preci su, evo, tisućama godina, evo, znali i prije već što treba koristiti, ali mi danas zapravo puno manje nekako smo svjesni i premalo imamo taj elektromagnetizam izraženi da bismo na vrijeme znali, evo, prepoznati određene loše konotacije koje se događaju na našoj maloj planeti Zemlji. No, mi ćemo krenuti zapravo sa našom ljekovitom biljkom, zaštitnicom naše udruge. U biti ona je praktički i simbol koji zapravo je, možemo reći, vrlo lijepa trajnica. Zapravo nije trajnica, nego se razmnožava vrlo lako, pa evo, uvijek nekako u tom mjestu gdje smo imali priliku da se sjeme rastrese po vrtu, uvijek će nam novo niknuti. Zato se radujemo, evo, kao i mnogim trajnicama, da nam pokažu svoje novo, evo, proljetno osvježenje, ali zapravo one mogu i prezimiti u mjestima, pogotovo gdje nema hladnih mrazeva, odnosno zimskih uvjeta. Evo, u našim emisijama uvijek nam je drago da možete tu biljku prepoznati, posebno, evo, zdravilni ognjić, kako ga Slovenci zovu, ili Ringelblume njemački, tako da to su biljke našeg podneblja, evo, možemo ih reći, možemo im praktički dati mjesto u našim kontinentalnim krajevima, zapravo, makar, evo, najljepše im one uspijevaju u toplim dijelovima Sjeverne Afrike, evo, Mediterana i tako dalje. Neven, žuti neven, evo, zdravilni ognjić, Calendula officinalis,
Gilbert Ringelblume. Evo u našoj 444. emisiji ukrasna ljekovita biljka za različite namjene koje stvarno koristimo, ove prekrasne cvjetne glavice, Calendula floss, i zapravo evo uvijek se radujemo da možemo i vas pozvati, poštovani gledatelji i dragi gledateljice, da evo uđete i vi malo sa svojom veseljem, radošću u puteve koje vam otvara Udruga Zraka Sunca, i zapravo pod motom koje je cijelo vrijeme, evo već 10 godina pred nama, a to je da uzvratimo ljubav kako prirodi, tako čovjeku, tako svemu, evo što nas okružuje. Mi smo uvijek jedni drugima potrebiti, uzvratiti tu ljubav, jer nikad evo ne možete sami egzistirati u prirodi, kao ni evo međuljudski odnosi bi trebali biti uvijek puno kvalitetni. Nažalost, evo neka sebičnost, neka evo ta loša koordinacija uvijek to poremeti. Evo, mi se uvijek trudimo da to popravimo, pa evo mi ćemo i sa našim nevenom, koji je praktički vrlo prekrasna biljka, ali došla je u naše krajeve, tako se bilježi, iz sredozemnog pojasa, i neka nam bude stvarno evo tu kod nas, neka nam ne izostane ta njezina ljepota, gdje se zadržao kao vrtna i ukrasna evo biljka, tako da ste mogli vidjeti na starim nekadašnjim evo i grobljima kako se ona lijepo evo tamo udomaćila. Kasnije se evo i divlje sam razmnožio, tako da imamo i posebno evo stare sorte koje su puno veći cvjetovi nego što su ovi, koje mi možda poznamo kao samo, odnosno oplodne, odnosno samonikle, zbog nicanja i zbog tog rasipanja sjemena u prirodi. Razmnožavanje evo najčešće sjemenom, može se i presaditi, a to je evo drugi mjesec i do 4. mjeseca, što nam je zapravo ovo najpogodnije vrijeme, i da ne biste zaboravili evo da ga posijete ili da ga evo čuvate u mjestima u vrtu gdje vam je evo i sjemena niknu. Bere se od lipnja evo do studenog mjeseca, zapravo do mrazeva. I tada ga naravno možemo koristiti za svoje zdravlje, za pripravke, razno razne evo meleme biljne, koje u našoj tradicijskoj kulturi zapravo imamo vrlo potrebu veliku za očuvanje vitalnosti i naše kože, različite evo oštećenja, čak psorijatičnih problema i tako dalje. Evo tu nam je neven vrlo dobar, čak ga evo uspoređuju sa arnikom montanom, koja nam je danas malo evo pa skoro nedostupna, jer zapravo je uništavaju mnogi berači koji ne znaju brati i ne znaju čuvati ni floru ni faunu naših šuma, tako da nažalost evo puno toga se uništilo zapravo zbog neznanja ili zbog nekakve evo druge pobude, ali eto mi uvijek čuvamo malo sjemena i uvijek molimo naše prijatelje, članove koji imaju nešto viška, uvijek mogu evo udrugu donirati, pa ćemo mi podijeliti našim prijateljima i članovima koji će onda čuvati i dalje tu bioraznolikost. A evo naša tradicija ovdje ima veliku važnost, jer u komplementarnoj medicini i tradicijskoj kulturi naših krajeva ne samo da idemo na jednu vrstu čajeva, kao što znate to iz samog izvorne riječi čaj iz kineskog, kod nas dolazi samo jedna vrsta i to najčešće evo one koje su danas već i tretirane raznoraznim kemikalijama, ali evo neven kao takav ne zahtijeva nikakve tretmane posebne, jednostavno njegu i ljubav moramo posvetiti, a melem od nevena sa mentom, pogotovo evo kod kroničnih sinusitisa, evo neven hemo za sluznicu, pogotovo evo osjetljivu kod djece i odraslih, neven u čaju za cirkulaciju protiv rakastih tvorbi, evo te onkološke poteškoće, uvijek ih treba prevenirati i s njima evo kroz vid prehrane treba čuvati naše stanice, nevenove kape evo za mišiće, otekline i rane, a biogren ulje sa lavandom i ružmarinom, evo mnoge dermitise, problematične kože, seboreičnu, suhu kožu evo možemo popraviti upravo sa ovakvim kombinacijama našeg prekrasnog žutog nevena. Evo, dragi moji gledatelji, zapravo uvijek apeliramo na to da budemo što više onako kompaktni, koheziji, da napravimo međusobnu evo razmjenu iskustava i naravno čuvanje prirode, jer to nam je jedino što nam preostaje. Ali evo, kao što znate, uvijek znamo reći, u ovom 3. tisućljeću imamo jako puno zadataka i jako puno obaveza, jer evo zapravo velike turbulencije koje su pred nama govore o tome da se moramo stvarno potruditi i biti malo kvalitetniji u svemu što radimo u životu.
Toliko toga imamo reći jedni drugima, a uvijek premalo vremena. Pa evo, mi koristimo ovo vrijeme koje imamo za vas, dragi gledatelji, pred nama, da ne bi ovo bilo da smo zakopali talenat i nismo ga nikome dali. Zapravo, barem podstrek i nalo informacije dobro će vam doći. Pa evo, čaj od Nevena, koji je poznat po svojem ljekovitom sastavu kao i diuretik i sredstvo za čišćenje organizma, a isto tako i kod lijenih crijeva, tako da potiče rad žuči i bubrega. Evo, tu imamo mogućnost da zapravo sa tim čajem možemo jednostavno baratati kao preljevom, kao infuzom koji danas, evo, se tako već sve udomaćio kod nas. A želimo da, evo, budete educirani kroz taj vid mogućnosti da i sami nešto napravite za svoje zdravlje. Evo, uvijek vas pozivamo, budite ti koji ćete odraditi nešto za sebe, za svoje prijatelje, jer u tom okruženju i vi ćete se dobro osjećati, ako ne bude previše ono, kako se kaže, gubitaka energije, slabog raspoloženja i naravno svih onih loših stresova koji su neminovni, jer danas, evo, takvo okruženje naše je materijalno, društveno i tako dalje, sve nešto ima svoje energije usmjerene prema sebičnosti, ali evo, nemojte nikad biti sebični, jer zapravo, evo, ne isplati se. Jer te energije vas iznutra negativne mogu izjedati i zapravo činite uvijek krivo, u krivom smjeru usmjeravate svoju životnu energiju i tu je jako važno posložiti te segmente. Evo, uvijek kad gledamo u prirodi i vidimo da se sve te lijepo latice slažu na jednom cvijetu, a mi uvijek imamo neki disbalans, evo, u našem životu i treba ga uvijek popraviti. Danas, evo, kad znamo da imamo toliko mogućnosti i laboratorijskih pretraga napraviti, da znamo što nam u krvi nedostaje, da znamo čega previše, nažalost, imamo u zglobovima i tako dalje, evo, tu moramo, evo, odraditi taj dio i vidjeti kako na vrijeme prepoznati da ne dođe do većih oštećenja i problema sa zglobovima, mišićima, evo, pa čak i koronarnim žilama. Evo, sve češće čujemo da su ljudi transplantirali određeni dio žila, ugradili stendove i neke druge umetke i tako dalje. I zapravo tu su puno toga pretrpjeli i još šokove i tretmane i sve ostalo. A evo, najljepše je kad možete se u prirodi nesmetano kretati, bez stresova, bez, evo, nekakvih suzdržavanja i u hrani i u piću. Ali evo, umjerenost je uvijek važna, pa evo, ovo vrijeme korizme koja nam uvijek nekako isto tako bude jedna učiteljica u početku naše, rekli bismo, kalendarske godine, da bismo znali zapravo što i kako kod sebe korigirati. Evo, mi u toj korekciji možemo puno toga napraviti sa melemima, pogotovo biljnim, koji se rade po tradicijskoj našoj recepturi, a oni nam puno toga mogu promijeniti i dopuniti, pogotovo obogatiti naše mišiće i cirkulaciju sa kisikom, koji nam je svakodnevno sve više potreban, jer djeca i odrasli ljudi sve manje su na svježem zraku u prirodi i na čistom zraku. Zapravo, danas je teško naći onaj kvalitetni zrak, a evo, problemi su onda i krvožilje, ne samo oni, nego i bronhijalne tegobe, pa evo, menta koja je isto tako inhalatorna sa prirodnim voskovima, pomaže kod slabe i cirkulacije, a ujedno i pomaže kod otoka bolnih mišića, zglobova, u refleksoterapiji za stopala, kronični sinusitisi, bronhitisi, evo, sve to zahvaća kako mlade, tako i odrasle. Posebno, evo, dijabetičarima preporučujemo da si povremeno, barem na večer, evo, nakon kupke izmasiraju stopala i sa tonikom malo posprejaju i tako smanje i količine različitih, evo, tih ugljikohidrata, a i loših urata koji su, evo, poslije rezultat lošeg gihta i famoznih, evo, tih poremećaja u zglobovima. Zapravo, refleksoterapija danas je premalo zastupljena kod nas, nekako, evo, već prije 15-16 godina, kroz moje studijsko putovanje u Njemačkoj, puno toga sam zamijetio, čak, evo, i u Lindau, poznatom mjestu svjetskih Nobelovaca. Tamo sam, evo, puno toga mogao i pročitati i doći do spoznaja i vidjeti zapravo u čemu se vrti taj cijeli naš svijet, što zapravo on želi da poboljša u svojem cijelom funkcioniranju. A evo, mi toliko toga možemo napraviti jedni za druge, ali evo, nažalost, uvijek premalo i na vrijeme ne odreagiramo. A evo, mi se trudimo i naša zraka sunca, evo, uvijek vam je otvorena za mnoge, evo, mnoga pitanja i odgovore, ali evo, i vi morate biti
biti solidarni i znati da tu ima isto tako puno obaveza. Evo, biljna kombinacija nevena sa biljnim ekstraktima iz cvijeta i stablike obnavlja i štiti našu sluznicu, posebno evo oštećene vene. Vene su jako evo interesantne jer one zapravo moraju vratiti krv koja je izgubila kvalitetu kisika i ostalih kombinacija koje su potrebne za regeneraciju, a posebno na izlazu debelog crijeva tamo često znaju biti iritacije i upale, svrbeži, krvarenja zbog evo današnjih pretjeranih začina koje se koriste. Evo, hemorokur terapija, evo tu je i u čaj, jako važna stoljetna receptura koja uz tonik zraka sunca protuupalno čuva upravo te vene koje su vrlo važne, neki put i zanemarujemo, premalo kvalitetno ih čak potpomažemo da se očiste. Evo, željeli bismo da to ne bude tako, da popravimo ono što se popraviti da, a da ne moramo evo patiti od tih različitih i vanjskih i unutarnjih poremećaja. Eto, drage moje gledateljice i gledatelji, toliko toga si možemo zapravo odraditi kroz naš proces života. Evo, već u nekim ranim godinama života sam način i sjedenja je važan upravo za potkoljenične vene koje onda kasnije mogu biti problem za cirkulaciju u zglobovima, u nogama. Danas često evo, vidimo noge znaju biti prekrižene preko koljena, pa stežemo te unutarnje vene, pa se onda na kraju krajeva ispada da nemamo dobar protok, pa i u kukovima isto tako preponska cirkulacija je u blokadi. Evo, tu možemo, upravo rekao sam, refleksoterapija i druge masaže koje su zapravo pomoć u protoku u našem tijelu. Jer ako nema izmjene tvari, onda se tu najčešće događa veliki poremećaj, a i onda je problem i sa unutarnjim upalama, kao što su i ciste razno razne i znači hladna krv koja dolazi, hladi određene vitalne organe i probave, a ujedno i reproduktivne. Kod evo malih curica i odraslih evo djevojaka jako je važno da čuvate tu dobru cirkulaciju i sprječavate hladne noge, jer evo time ćete dalje imati bolju cirkulaciju i manje uroloških problema. Evo, kroz period našeg istraživanja i rada gdje želimo zapravo u čajevima, u kupkama i tako dalje, pomoći našem organizmu da ne bude sklon evo propadanju i kao što su kancerogena oboljenja, preporučuje evo djelovanje nevena za zacjelivanje rana od davnina. Poznata je ta loša cirkulacija koja evo ih stvara, zato korištenje nevena u evo kombinaciji sa drugim biljkama koje imaju svoje ekostanište. To je danas jako teško i zato neki puta čujemo da do nekih biljaka sve teže i teže dolazimo, no da bi evo to imali kvalitetu i neželjene tvorbe koje se u tijelu stvaraju, evo famozni rak ili kancer, čaje za cirkulaciju i kapi sa biljnim melemima tu pomažu i kod ljudi koji su sa niskim tlakom dugo godina se pate, isto tako imaju poremećaj evo u krvožilju. Pa evo, savjet i pomoć, uvijek nam je drago da vam možemo prikazati taj slijed u vašem svakodnevnom životu i kako posložiti u toku dana. Zapravo, fitoterapija omogućuje svakome od vas da znate u koje doba dana vaš organizam ima mogućnost, znači zbog kapilarnog osmotskog tlaka i svih drugih unutarnjih ritmova koje organizam proživljava u toku dana, kako i na koji trenutak uzimati određenu biljku kako bi se ona apsorbirala u naše stanice i našim stanicama tada pomažu u regeneraciji. Evo, to je zapravo cijeli složeni sistem i sustav kako zapravo priroda diktira naš unutarnji metabolizam i tu moramo biti svjesni da imamo mogućnost sve to lijepo posložiti. Zato u terapijama najčešće idu kombinacija biljnih kapi koje se uzimaju u određeno vrijeme ili prije ili poslije jela. Ovisi zapravo u tim mogućnostima apsorpcije i nakon toga i čajevi koji se balansiraju upravo prema tome. A najčešće večernje kupke i masaže mogu vam pomoći evo da bismo očuvali i mišiće, smanjili otekline i neke čak unutarnje rane koje mi niti ne vidimo, a mogu biti pucanje kapilara, različiti podljevi. Tako da dragocjenost nevena je velika i kod dezinfekcije, pa evo vanjskih i unutarnjih ranica ili oštećenja, obnove epitelnih stanica koje čine zapravo zdravo tkivo jer čisti krv i tako sprječava infekcije. Pa se preporuča evo uzimanje po nekoliko kapi i za vanjsku i unutarnju primjenu kao pomoć kod, evo, do ozdravljenja
jer to ozdravljenje uvijek je dugi proces ako se nešto poremeti, ali tradicija ljekovitih pripravaka i bogatstvo iskustva u fitoterapiji naše udruge doista će vam biti od velike pomoći, ali velim, morate vi napraviti prvi korak i zapravo znati sebe, malo preispitati što naš organizam od mene traži, odnosno moj organizam od mene traži, kako mu ja mogu pomoći. Evo, tu uvijek imamo i period noćnog sna, upravo meditativno djelovanje i preispitivanje. Pa evo, zapravo tu nam uvijek nedostaje tog mirnog i kvalitetnog života i suživota, evo, sa prirodom koja nam praktički uvijek i nas usmjerava u tom smjeru. Evo, drage gledateljice, ja znam da ste vi sigurno puno više aktivne od naših muških, evo, u tom nekakvom okruženju, ali zapravo danas više nema nikakve razlike, jer eto, sve više je potrebno i jednim i drugima, a pogotovo svi jedni i drugi moramo, evo, i odrasli najviše za svoju djecu i mlade gledati u tom području, kako njima omogućiti kada još nisu ni svjesni gdje mogu pogriješiti, gdje mogu, evo, zapravo izgubiti tu vitalnost svojeg organizma, jer kasnije, evo, dugo vremeni nekakvi deficit u našem tijelu može nam ovoga poremetiti i metabolizam željeza u krvi i razno razne druge poteškoće, pa onda i hormonalne i tako dalje. Pa onda puno toga treba odraditi, a zapravo kroz hranu, kroz vid, evo, svakodnevnog dobrog pristupa životu može se sve to lijepo održavati. Evo, mi želimo održati ono što imamo, što smo dobili, hvala Bogu, i rođenjem od naših roditelja. Dobili smo genetiku onakvu kako su oni nama mogli prenijeti, zahvaljujući, evo, ili neki puta uz teška odricanja, zapravo, jer neki puta nije toliko hrane bilo u izobilju kao što danas imamo, ali nažalost i sve više negativne i nepovoljne hrane za naše ljudsko tijelo, jer evo, na kraju krajeva, kad gledamo, sve se gleda na nekakvu količinu, a ne na kvalitetu hrane. Pa evo, zapravo gledajte i birajte svoje dječici makar, evo, mali komadić dobre i kvalitetne, nego nekakve koja ju može kasnije i štetiti i biti uzrok. Evo, kad danas gledamo istraživanja, alergijska. Zašto, evo, toliko alergijskih reakcija u organizmu? Evo, zato što hranu unosimo prebrzo i onda naši receptori usne šupljine ne reagiraju dovoljno dobro i na vrijeme ne prepoznaju, pa tek onda bukne u nekakvom upalnom procesu u našem tijelu ili u nekakvom drugom, evo, urinarnom ili probavnom traktu. Eto, puno toga u povijesti, naravno, čovjek je prepoznavao biljke kad je bio sakupljač, nomad i tako dalje, i tako su se održala mnoga znanja, mnoga iskustva, a zahvaljujući i onima koji su počeli zapisivati, ako su već nešto, evo, kao što kažu, kad su ljudi stariji, onda nešto i zaborave, pa postanemo, evo, kao što se to kaže, senilni, ali eto, sve u svemu, mora se, evo, pomagati i upravo na mladim generacijama leži ta budućnost, dobrobiti i tako dalje. Evo, tu se moramo svi zajedno malo više potruditi i naravno odraditi, pokazati primjerom, jer neki puta baš nije ni jednostavno, ali evo, bit će vam sigurno isplativo na neki drugi način, ne možda materijalno. Eto, drage moje gledateljice i gledatelji, evo, još ćemo polako, evo, vidjeti što zapravo sa nevenom možete napraviti, kako se ga možete, evo, kvalitetnije primiti u, evo, čajevima. To je najčešće najjednostavnije kod nas, evo, ta primjena preljeva. Jednu žlicu jušnu žlicu usitnjenih cvjetova sa onim, naravno, čašicama i naravno tim dijelom gornjim cvijeta, a može se čak i dio stabljike gornji iskoristiti, znači, ali zbog sušenja uvijek je više samo glavica cvjetna. Na 2,5 dl vrele vode odstoji poklopljen 15 do 30 minuta i uzima se 2 do 3 šalice dnevno. Evo, tu je kad se koristi samo, evo, cvijet nevena, ali u mješavinama može biti i da odstoji od, evo, do pola sata. Neki puta ga pijemo i pogutljajmo u toku dana ako želimo sačuvati dobro, kvalitetnu, zdravu sluznicu i usne šupljine i tako dalje. Evo, zapravo, tradicijsko iskustvo nam nalaže i da i to dalje promoviramo i čuvamo, kako bi, evo, neven bio i dalje biljka, nekako, rekli bismo, na gornjoj ljestvici svakodnevnih, evo, čajeva, ali, evo, zbog hrane koju uzimamo često, evo, i masnoće se teže razgrađuju, a neven nam pomaže i u radu same žuči.
radu bubrega i tako dalje. Evo, a sve je to bitno svakodnevno dobro evo održavati. Neven evo je zaštitni znak naše udruge i evo drago nam je što je to prekrasna biljka i neven je prepoznat u farmaciji i u školskoj medicini, ponovno dobiva svoje važno, a prije nažalost onako malo izgubljeno dostojanstvo, jer je dokazan kroz stoljeća poput evo alpske arnike, ima važan vitamin A, liječi rane i katare. Evo, što drugo reći, zapravo puno toga možete i sami potražiti, biti sudionici evo cijelog procesa u prirodi. Evo i sam promatrač kada ste u prirodi, evo rekli bismo od samog početka kalendarske godine i do samog kraja, kako evo biljke same omogućuju vrijeme kad će proklijati, evo jednostavno sebi nađu određenu temperaturu i tako, evo, a mi neki put možemo i pogriješiti, ali zato evo posebno moramo biti zahvalni Nevenu, jer on sam bira i kada će niknuti i kada će vam procvasti, a tada ga onda kvalitetno ipak uberite i spremite, posušite i čuvajte u dobro evo zatvorenim ambalažama, odnosno prozračnima, ako već evo nemate nešto drugo za čuvanje. Naravno, topli prostori i suhi bez nekih vlažnih mjesta važni su za očuvanje mnogih biljaka kako bi one što duže mogle se čuvati, a i sjemenke isto tako kod nevena važne su za čuvanje da bismo ih mogli svake godine posijati. Eto, drage moje gledateljice i gledatelji, mi smo polako ušli u naš drugi dio, kontaktni dio naše današnje emisije. Pa evo, ako imate mogućnost i priliku, evo, možete pitati, možete evo saznati što možemo od biljnih pripravaka u našoj fitoterapiji pomoći vama i naravno vašim ukućanima, prijateljima kod kojih ste možda primijetili poremećaj na nekom evo organu ili čak na ponašanju neki puta zbog stresova i različitih drugih poteškoća. Imamo nekog na liniji. Halo, dobar dan. Dobar dan. Lijepi ovdje Marija iz Međimurja. Lijepi pozdrav, Marija, draga. Znate, ja imam problema s kašljucanjem. Nekad sam se kod vas kupila one sirup od borovi iglica, pa ako bi mogla sad dobiti. Možete. Evo, možem vam pokloniti evo kombinaciju sa čajem i sa kapima bronhijas, kako bi se evo pomogli. Evo, možete taj sirup koristiti pogotovo djeci u zimskom periodu. Preporučujemo da se uzme žličica sirupa i malo putra ili maslaca i stavi se 20 kapi evo i to se sve zajedno pomiješa u nekakvoj šalici evo kavenoj i to uzimate ujutro i na večer. A evo čaj možete popiti topli, zato morate izbjegavati hladne napitke i vidjeti, možda pijete nekakav lijek koji isto tako može izazvati alergiju u grlu. Evo, to možete vidjeti sigurno sa svojim kardiologom. Pa ili ništa ne trošim, ali već me to duže vrijeme, pogotovo po noći. Po noći, znači bronhijalni je. Pazite kad idete vani da se ne uznovite, da vas vjetar i propuhne. No, eto, dobro. Marija, recite kako ćemo vama poklon u... Pa poštom. Učiti? Poštom, može. No. Evo, stavite podatke u režiji, poklon stiže na vašu kućnu adresu. Hvala lijepa. Hvala i vama, Marija, i lijepi pozdrav svima u Međimurje. Imamo nekog na liniji. Halo, dobar dan. Dobar dan, opet Međimurje. Evo, lijepo naše Međimurje, recite, gospodin, vi ste? Ali tu blizu vas. Blizu nas, eto. Slušam, vaše cijenno ime je? Ivan. Ivane, evo recite, drago mi je, recite što možemo za vas učiniti. Zraka sunca, mislim, zlatni ste, tako da vam ne vredno uvijek pohvaliti. Pa je, evo da nam je bar evo da, sunčano sad vani, još bi nam ljepši ugođaj bio, ali eto, nekako nam je danas malo tmurno, pa evo zrake sunca ipak dolaze do vas preko televizije, VTV televizije. Evo, drago mi je, gospodine Ivane, recite što možemo za vas učiniti da budemo konkretni. Trnce u nogama, mišiće, trnjenje, malo sečera, malo onak, malo baš nisam onaj pacijent, znaš. Aha, niste malo onak pažljivi neki puta, možda kroz tu prehranu nešto se poremeti. Ne bih smjela odoljeti, nećemo. Znači imate već nekakvu terapiju kod dijabetesa, trošite? Je, imam, 8-15 miligrama,
Baš mi siče, baš mi siče me, ko da mi se okurči onako. Mm-hmm, u nogama je, je. Trne, tako da je moram kričati dok se razmasirati treba to. Da. Evo, mi ćemo vam pokloniti za masažu, evo daćemo vam ovaj protuupalni tonik s kojim ćete osprejati taj dio koji je bolni i nakon toga melem za cirkulaciju od gospine trave ćete dobiti sa mentom i ružmarinom, pa se lijepo masirajte prema gore i cijelo stopalo uvijek namasirajte. Prvo posprejajte, pa ponovno namasirajte i opet posprejajte, tako da mijenjate tu masažu, a uvijek od pete prema gore masirajte, odnosno od gležnja prema koljenu. Pete prema gore. Da, od gležnja prema gore, a prema listovima, a od pete prema vrhu prstiju, znači stopalo donji dio prema naprijed. Evo, to si uvijek pazite, jer šećer nikad, znate, nije tako, tako zreguliran, jer se on hoće taložiti. Reci, ako vas smijem još zmrtivati sekundicu, žena ima skroz slabo željezo, 3,2, 4 cijela, ima kronično upale štitnice. Mm-hmm. Kaj bi vi preporučili? Evo, poklonit ćemo i čaj kod anemije, kojega će piti u toku dana po gutljajima. Recite mi, kak je tlak, gospođi? Vredo. Više niži zna biti. Ma, nekako normala je. Nekako je skroz. Ne varira i puno. Znači, varira, dobro se osjeća, nije ujutro. Omara jako, da, se jako. I umorna je ujutro i pospana je, ono nije vitalno. Da, ima me nerozna onda, znači. Da. Daćemo i, evo, isto tako i njoj kapi jedne ujutro na tašte, što će uzimati za malo, evo, tu regulaciju tlaka jutarnjeg osmotskog, kapilarnog. Evo, nek si to popije u 2 deci vode svako jutro na tašte, a ovaj čaj u toku dana. Evo, to će biti odlično. Evo, zlatna, i nek koristi, evo, da, evo, ali još samo da vam velim, neka koristi ciklu na ribanu kao jabuku, da, i tak, da, neki jede u toku dana, tako, nek si kombinira. Recite, kak ćemo vama poklon uručiti? Ma ja sam dobri za vas, ja dajem na plat za vas. Na Varaždinski plac. Na Varaždinski, mislite? Da, ja sam Kuršanca, pa dobro, evo, gospodin Ivan, dogovorili smo se, evo, poklon za vas i za suprugu, čekat će vas na Varaždinskom placu, dođite si, evo, i kolega će u režiji zapisati, samo ostavite ime i prezime. Vrijede kavica, da se sretnemo. Pa evo, hvala lijepa, evo, nije, evo, nikakva problematika da ne popijemo neko piće, ali evo, drago mi je da ste bili s nama i lijepo vas pozdravljam. Hvala Ivana. Eto, hvala lijepa gospodinu Ivanu, imamo nekog novog na liniji, halo, dobar dan. Halo, dobar dan. Lijepi pozdrav, kome šaljemo? Anđelka iz Voćina vas pozdravlja. Lijepi pozdrav, gospođo Anđelka, i svima u Voćin pozdrav. Recite što možemo za vas učiniti. Imam veliki problem sa venskim sistemom nogu, potkoljenica. Uh-huh, i uh-huh. Sada sam ove zime, imam ono tamno ljubičaste mrlje, podljeve, pa mi tanka koža puca i prave se mikroranice. Mm-hmm, mm-hmm. I sad ja jesam to koristila i nevenovu mast i sve, to jako je meni sada problematično već. Da, znači... Jer to ne zarašćuje taj, taj površinski sloj kože. Da, slabo se epitalizira. Da, i još uvijek morate paziti, znači, što ste, evo, što je organizam, manje se čisti ta stara krv, kako bismo rekli, po domaće, ona ne odlazi i stvara probleme. Znači, ne vraća se da bi se regenerirala, da bi se obogatila kisikom. Zato ju morate pomoći masažama, laganima, znači, uvijek prema gore, lagano, znači, vrhovima jagodica ne tiskati previše, ali ih uvijek truditi se više puta lagano isprazniti. Evo, dobit ćete biljni tonik od divljeg kestena i dobit ćete melem od gaveza. I znači, njega ćete direktno namazati, ali nakon toga još posprejajte sa tim, znači, divljim kestenom i na gazicu namažite tanki sloj tog melema i stavite si, fiksirajte si na te najproblematičnije točke. Evo, da. To mi je jako važno. I sad mi je to u zadnje vrijeme, ima jedno, dva tjedna, kao da se pojavila na drugim mjestima, kao, to se zove u narodu kao purija koža, nekakve te sitne ovaj... Kvržice, da. Da. Znam, to je zapravo ovoga, to se vam koža na taj dio, tu se čisti sad preko kože, pošto se ne može kroz krvotok, onda se čisti kroz, evo... I to je strašno, svrbi me, sad imam zadnje desetak dana da me taj dio, gdje je ta purija koža me svrbi. To je znači da je tu protok onemogućeni i naravno tu se događa ta svrbež i iritacija. Evo, poklonit ćemo vam, znači, tu kombinaciju, ali vama treba i za cirkulaciju, trebalo bi vam dati ovaj čaj koji vam čisti kompletno kroz unutarnje organe. Recite, kako ste vi sa tlakom? Pa, pod kontrolom mi je tlak, pijem ovaj Valsakor. Pijete lijekove. Da, evo, zato tu morate malo paziti. Bilo bi dobro da si uzmete i kapi ovoga malo za
tu nervozu, stres i tako dalje, koji vam se i dalje javlja u prsima, jer vjerojatno ste i primijetili da vam prsi... Jer imam, ja sam sa pacemakerom. Aha, da, tu je veliki poremećaj, znači i samog, same cirkulacije, zato morate gledati uvijek da budete lužnati, znači odnosno da nemate kiselost preveliku i slatko izbjegavajte u svim hranama i sol. Uh-huh. Znači slatko i sol... Već sam se navikla bez da, soli. Ali rađe se onda kumina, malo mažurana, malo korijandera, istučite da. Negde u avanu i stavljajte umjesto soli... Da, koristim te začinske. Da, tako, biljke, evo koristite i majčinu dušicu, koristite više, čak i možete i kao čaj popiti. Ne znam, sa štitnjačom ste isto imali problema vi? Pa na eutiroksu 50 sam. Eto, nažalost, puno toga imate, kontraindikacije su velike. Evo, tu je puno toga, mora se posložiti, zato evo ja ću vam pokloniti još majčinu dušicu čaj koji će vam puno pomoći oko regulacije tih hormona koji su loši kod vas. Imam u vrtu grm majčine dušice da, ove vrste. Ali to vam je premalo da biste ga mogli popiti litru dnevno, odnosno da si pripremite 3 žlice na litru vode i to popijete umjesto vode i tako da malu izmjenu napravite u organizmu jer dosta ste u blokadi. Evo, gospođo draga, recite, vi ćete ostaviti podatke u režiji pa vam pošaljemo. Posjećam. Još vas pitam, jesam li dobro čula da ste vi rekli možda da poklanjate sjeme arnike montane? Ne, nego smo rekli da ako neko ima nešto viška od nekih starih sorti sjemenki, da nam može poslati ovoga u udrugu pa ćemo vidjeti ako možemo kome još pomoći da si u vrtu nešto posije i tako. Ako vi nešto imate, evo, nažalost nemamo, premalo je... Ja povrće skupljam stare sorte. Da, eto, to je isto jako dobro, evo, ako budete nešto viška imali, uvijek će nam biti drago da našim prijateljima i članovima dijelimo kako bi se, evo, ne bi se dotrgle, kako mi to po domaće kažemo, te stare sorte. Da, tako, točno. Eto. Mm-hmm. Bilo mi je drago, ako budete... Jel možda mogući... mjesečni kalendar imate još koji za... Pa evo, možemo vam ishoditi kod naše gospođe Bernarde, pa vam pošaljemo zajedno sa paketom. Evo, ako imate, da, koji, evo. Jer ga koristim, nisam uspjela ove godine ga nabaviti. Da. Evo, pa ćemo se onda dogovoriti, vi nama nešto pošaljete, mi vama poklonimo kalendar može. I eto, bit će sve u redu. Može. Eto, hvala vam lijepa na poziv, ostavite hvala podatke najljepše. U režiji, evo dobit ćete poklon poštom. Hvala, evo, hvala vam lijepa i ugodan ostatak dana. I vama također. Hvala lijepa. Evo imamo novi poziv. Halo, dobar dan. Dobar dan. Lijepi pozdrav, ko je s nama? Lijepi. Izvarajte, nazovem po telefona. Joj, malo sam vas slabo čuo, nisam uspio čuti ime, uprostite. Renata Izvarajte. Renata, drago mi, recite, slušam. Ovako, imam problem, imam na rušnim zglobovima, prstima, šake, to je artritis, vjerojatno ono, bolni su mi i već su malo čak i deponirani. Mm-hmm. Da. To mi je i dosta loša cirkulacija zapravo i u rukama i nogama, baš ta periferna cirkulacija. Noge strašno, da. Mm-hmm. Hladne su. To su mi dva problema koja su najveća. Da, osjećate hladnoću u njima, u nogama? Da. Kad se podhlade noge, to je nemoguće grijati. Mm-hmm. Evo ovako, da. Jednostavno ne mogu. Vjerojatno ste skloni tom reumatoidnom artritisu, koji je, ne znam da ste dobili diagnozu. U to vezi toga. Pa išla sam par puta na terapije, ali nije to baš bilo nekog efekta. No, ali da li su vam potvrdili neku dijagnozu kao reumatoidni artritis ili nešto? Ne, baš kao reumatoidni. Pa da, to su te malo degenerativne veće promjene, artritis, da, ništa ono. Niš konkretno nije. Suvati se veliki promjena temperature, malo neke dježdice, ali niš nisam dobila... Da. Ja ipak da. Nije se evo, to mi ćemo vama, da, mi ćemo vama pokloniti evo tu kombinaciju za masažu, znači prste uvijek morate izvlačiti prema van, znači prema naprijed kad masirate, tako i stopala, kupku na večer napraviti za noge i evo tu poklonit ćemo vam kombinaciju biljnog tonika, znači protuupalnog, zrake sunca i naravno melem od gospine trave kako bi se izmasirali te dijelove, kako bi pokrenuli cirkulaciju. Evo tako da ćemo vam to pokloniti, a evo isto tako bi bilo važno da vidite da li nije možda i mokraćna kiselina malo povišena, tako da i tu... Pa ne, krvni nalazi su mi u redu. Mm-hmm. Da. Evo, onda ćemo ne, ove dvije kombinacije masaže pokloniti. Sa... Pred
predstavlja mi problem, mada je dosta niski, ali tak mi je od uvijek pa ne. Dobro, evo sve u redu, naravno mi ćemo vam pokloniti, vi dođete na Varaždinski plac, evo bit će mi drago, evo da si podignete to, ako budete još nekih pitanja imali, evo uvijek smo vam na raspolaganju, evo jedino što vam možemo te kapi ujutro na tašte da uzmete za regulaciju tlaka, to bi vam bilo dobro, malo evo taj osmanski tlak koji se može poremetiti u zglobovima, bit će vam izuzetno pomoć velika, ujutro uzmite u 2 decilitra vode. Evo to troje ćemo vam pokloniti. Evo bilo mi je drago da ste bili s nama, ostavite samo podatke u režiji i to je dovoljno. Evo, za danas. Može, hvala i vama i lijepi ostatak dana vam želimo. Evo, lijepi pozdrav našoj gledateljici i tako smo polako priveli kraju našu emisiju. Poštovani gledatelji, nemamo više vremena, nažalost, za vaše pozive, a vi se i dalje možete javljati u udrugu na naše brojeve telefona. Uvijek ćete dobiti informaciju Varaždinu na placu. Evo, možete svaki dan od 8 do 13 doći. Naš kolega fitoterapeut rado će vas evo saslušati i vidjeti što vam može pomoći. Evo, na kraju naše današnje emisije, našeg druženja, u ime programske ekipe VTV televizije, moja malenkost Rudolf Gregus, srdačno vas pozdravljamo. Lijepi pozdrav svima.